A danas, kao što znate, počinje skupljanje potpisa koje će trajati samo 12 dana, da bi kandidati postali stvarno kandidati i kandidatkinje za predsjednika, odnosno predsjednicu, moraju skupiti 10.000 potpisa. Mi smo uvjereni da ćemo skupiti sigurno tih 10.000 potpisa, međutim, evo danas pozivamo građane širom Hrvatske, jer ćemo skupiti potpise širom Hrvatske na javnim površinama, na brojnim mjestima, možete vidjeti detaljne informacije i da ćemo gdje sve skupljamo. I pozivamo građane da dođu na štandove, da popričaju sa nama, da nam kažu svoje probleme, da nam kažu kako je rješenja tih problema vide. Imaju veliku šansu i da nalete isto tako na Ivanu, jer će ona ići po brojnim štandovima širom Hrvatske i da popričaju sa njom i da kažu kakvu predsjednicu Republike Hrvatske želi. Ivana Kekin je kao i svi mi zapravo političarka nove generacije, mi smo političari nove generacije, već smo pokazali u gradu Zagrebu i drugdje da nam je javni interes. Hvala svima što ste došli, ja sam danas izrazito uzbuđena, jako sam optimistična, počelo je skupljanje potpisa, dobivamo već sad super rezultate sa naših štandova i sa terena. Ja sam spremna u ovih 12 dana obići cijelu zemlju, već danas nakon Zagreba idem za Pulu i Rijeku i svaki dan je u potpunosti popun. Ono što mi uljeva ogroman optimizam je, osim rasta u anketama koje smo vidjeli, ja zaista osjećam kroz komunikaciju s građanima, pogotovo u zadnjih nekoliko dana, izniman rast podrške. Vidimo to kroz to koliko nam se ljudi javilo za volontiranje, vidimo to po porastu malih donacija. Mi smo sada već dobili gotovo 1000 malih donacija građana, dakle koji pojedinačno od svojih mirovina i svojih plaća i na taj način svi koji mogu šalju podršku i šalju poruku da žele sa mnom graditi Savez za zdravu Hrvatsku. Građani su me prepoznali kao svoj glas, prilaze mi, govore mi što misle o premijeru Plenkoviću, o HDZ-u, o njihovim aferama, govore mi što žele da kažem Plenkoviću, jer su me prepoznali kao nekog ko se neustrašivo, oči u oči, suprotstavlja HDZ-u i Plenkoviću i to argumentima, a ne uvredama. I ja ću to nastaviti raditi i kao predsjednica nove generacije, u sakupljene potpise uopće ne sumnjam,